Pa ono što ja uvijek volim reći kod ovakvih projekcija, nevezano na njihovu kategorizaciju, sad ću doći do toga, da mi je jako drago da se ponovno i potvrdilo da su naše projekcije također vrlo kredibilne i vjerodostojne. Vi znate da smo prije svega nekoliko dana usvojili program konvergencije i dali naš zadnji pogled na makro i fiskalne projekcije za iduće 3 godine i zapravo u velikoj većini stvari pretpostavki, pa i vrlo blisko što se tiče samih pojedinačnih parametara u odnosu na ove zadnje Europske komisije. Inače, Europska komisija, kada gledate cijeli dokument, on je preko 190 i nešto stranica, naravno da smo najviše fokusirani na Hrvatsku, ali gledamo i mislim da je dobro pogledati i sve skupa, da u odnosu na one zadnje projekcije zimske, ove proljetne su optimističnije i ovi globalni izgledi rasta su bolji i izgledniji ili na neki način bolji u odnosu na ono što je bilo prije. Poglavito tu apostrofiramo i ono što je bilo cijelo vrijeme uvijek jedna dodatna bojazan za vrijeme i još uvijek traje naravno pandemije, a to su i trgovinski tijekovi. Dakle, da se i trgovinska razmjena već tijekom 2020. godine krenula vraćati u nekakvu, nazovimo tako, normalu. Tako da kad gledate taj nekakav globalni okvir, a onda naravno i europski, to je nekakva nazovimo tako pozadina. Tu što se tiče nekih naših pretpostavki koje stavljamo obično u taj model, tu se također ne razlikujemo puno. Što se tiče Hrvatske, dakle stopa rasta ove godine predviđena vrlo bliska onoj koje je vlada usvojila u programu konvergencije, dakle razlike u nekakvim decimalnim mjestima koje na tim razinama i na tim razinama nisu toliko, ja bih rekao, niti velike. Što se tiče motora i glavnih ovih pokretača rasta, kako u ovoj takvoj godinama koje slijedi, također smo vrlo blisku. Dakle, kad gledate, pojedinačno najveći doprinos dolazi od izvoza roba i usluga, ali obzirom na visoku uvoznu ovisnost, onda imamo taj nekakav, nazovimo tako, neutralizirajući efekt, iako moram reći, kad gledate pojedinačno projekcije, Europska komisija nešto manje procjenjuje tu uvoznu ovisnost nego što je činimo mi. U isto vrijeme, kad govorimo o domaćoj potražnji, osobna potrošnja naravno i dalje je tu, ta koja ima određeni svoj doprinos rastu, međutim, svi se slažemo također da će investicijska potrošnja u godinama koje slijedi imati svoj sigurno jaki doprinos. S jedne strane, implementacija nacionalnog programa oporavka i otpornosti, a s druge strane, nažalost, potres, odnosno obnova nakon potresa.